U Palači Kulmer Vinkovčani se predstavili Zagrepčanima izložbom Vinkovci, najstariji evropski grad. Pogledali je i vinkovački gradonačelnik i vukovarsko-srijemski župan. Svjedoci smo iznimno visokih temperatura, posebice ugroženi djeca i starije osobe. Liječnici savjetuju, pijte dosta tekućine i izbjegavajte sunce od 10 do 17. Vukovar domaćin 58. međunarodne veslačke regate, najdulja regata na svijetu, krenula iz Njemačke, iz Ingolstadta. Dobro vam večer. Povodom ulaska Hrvatske u Europsku uniju u Palači Kulmer u Zagrebu otvorena izložba Najstariji europski grad Vinkovci. Obišli su 11. i vukovarsko-srijemski župan Božo Galić i vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić. Detalje donosi Josip Majer. Nema ni jednog naselja u Europi s takvim dugim i kontinuiranim tragovima življenja, istaknuo je za Vinkovce u nekoliko navrata stručnjak vučedolske kulture Aleksandar Durman, profesor na Zagrebačkom filozofskom fakultetu. Otvorenjem izložbe u Palači Kulmer s bogatom poviješću grada na Bosutu upoznali su se i žitelji glavnog grada Lijepe naše. U tih dakle, gotovo 9000 ljeća nemamo 50 praznih godina. To je jako važno jer možete u jednom času imati naselje pa 2000 godina nema ničega jer nije bilo zanimljivo, ne možemo govoriti o gradu u kontinuitetu. U Vinkovcima nema praznog prostora. Stoga ne čudi bogata povijest, riječ je o naselju koje počinje živjeti u vrijeme najranijeg neolitika s prvim europskim zemljoradnicima 6200 godina prije Krista. Grad je to naglašeno i kojemu se još uvijek otkrivaju ostaci prošlosti. Kontinuirano se iskopava jer je na nekim mjestima imate 5 metara slojeva podno današnjega grada u toj kontinuitetu življenja, a eto prošle godine se nađeno 48 posuda, bolje rečeno 36 kila srebrnih posuda pozlačenih. Da je povijest Vinkovaca uistinu bogata, uvjerili su se i posjetitelji izložbe. Što donosi izložba otvorena povodom ulaska Hrvatske u Europsku uniju, provjerio i prvi čovjek grada Vinkovaca obišavši postav u Zagrebu. Pa evo, bilo bi mi izuzetno drago da svi građani Hrvatske zapravo vide, posebno Zagrepčani, da vide ovu izložbu, da vide, da dobiju sliku evo, u Vinkovcima, koji vjerojatno smatraju jednim malim istočno-slavonskim gradom, da je to grad jedne duge povijesti, burne povijesti. Vjerujem zapravo da će to biti najbolja promocija grada za pretvaranje u jedno turističko središte svjetske arheologije. Riječ je o izložbi koja prikazuje pojedine epohe od prvih početaka naseljavanja Vinkovaca te ravnicu juga Panonske nizine, ilustrirano objašnjava s fotografijama kroz mnoge iznimne arheološke nalaze koje je stručno protumačila skupina stručnjaka. Pokazalo se da grad Vinkovci stvarno je bogatstvo povijesti arheološke i za Slavoniju i za Hrvatsku. Evo i ova izložba to pokazuje, da se to kontinuirano složi, pokaže. Meni je drago što tu u gradu Zagrebu, našem glavnom gradu, se događa, a vjerujem da će i ostalim europskim gradovima se organizirati i da ćemo zajedničkim snagama to prezentirati i to bogatstvo arheologije i Hrvatskoj u cijelosti, a i Europi i svijetu. U bogatu povijest Vinkovaca Zagrepčani će imati uvid do kraja mjeseca srpnja, a među zanimljivostima iz najstarijeg grada zasigurno ih ravnodušnima neće ostaviti podaci poput onih da su upravo u Vinkovcima rođena dva rimska cara Valentinjan i Valens i dva ranokršćanska sveca Euzebije i Polion, te priča o prvom indoeuropskom kalendaru Orionu. Sve navedeno još jednom potvrđuje kulturološku i povijesnu raznolikost prostora Lijepe naše, no i činjenicu da Hrvatska uz prekrasnu obalu nudi zanimljiv i bogat sadržaj u kontinentalnom dijelu Lijepe naše, posebno samom istoku. Vruće, sparno, iznad prosječno toplo. Ništa novo, rekli bismo. Treba se čuvati, kako? I to znamo, samo trebamo primijeniti. Piti dosta tekućine, nositi pokrivala za glavu, ne izlaziti od 10 do 17. Provjerili smo kako se bore Vinkovčani s vrućinama. Kalendarski smo već duboko zagazili u ljetno razdoblje koje će ove godine po svemu sudeći ostati upamćeno po visokim i za dobar dio građana nesnošljivim temperaturama, ali koje su ipak stigle malo kasnije nego inače. Da su građani svjesni vrućina, najbolje svjedoče prazne vinkovačke ulice. Čak i za popodnevnu kavu na vinkovačkoj pješačkoj zoni danas bilo prevruće. Vrućina za mnoge ne predstavlja užitak. Kako ponosite vi vrućinu? Nikako. Vidiš da se topim. Sudeći prema najavama prognostičara, ništa niže temperature ne očekuju nas ni sljedećih dana. Naime, toplinski val, koji bi trebao trajati prema meteorološkim predviđanjima tjedan dana, na čiji se vrhunac očekuje ovoga vikenda, mogao bi donijeti temperature iznad 35 stupnjeva.
Onda ćemo paziti malo. Sad i ovo ne valja, pa šodat po ovome, ali pazit ćemo. Kad moram izbjegavam, kad se mora otići nešto obaviti, mora se obaviti, jel? Pa ne smije se kaži, posle 10 sati izaz sva. Ali evo, vi ste ipak vani danas. Pa ja nisam ono, baš deblji malo, pa mi nekako bolje. No ipak dodatan oprez i mjere zaštite ovih dana neće biti na odmet. Piti što više tekućine, ljudi koji borave u kući bar 2 litre, oni koji izlaze van, koji rade vani i preko 3 i preko 4 litre tekućine, piti po mogućnosti mineralnu zbog nadoknade elektrolita, jesti slano budući da se znojenjem najviše sol gubi. Na posebnom oprezu za visokih temperatura i vrućeg razdoblja moraju biti stariji ljudi. Uz sve navedeno pažnju valja obratiti i na odjeću koja bi trebala biti što tanja, prozračnija i svjetlija. Među potrebitim stvarima neka se nađe i pokoje pokrivalo za glavu, a sve u svrhu izbjegavanja zdravstvenih komplikacija među kojima se nalazi i sunčanica. Vrtoglavice, slabosti, povraćanja glavobolje, jel, to su oni neki osnovni simptomi sunčanice, jel? Obično su to ljudi koji imaju neke predisponirajuće čimbenike, najčešće su to srčani bolesnici, ljudi koji imaju problema sa plućnim bolestima, znači astma, bronhitis i te stvari. Hlad, osvježavajuće piće i eventualno uživanje na obližnjim kupališnim destinacijama neka vam budu glavne odrednice na dolazećeg nam vrućeg ljetnog vikenda. U nastavku dnevnika donosimo pregled još nekih vijesti. Povodom uhićenja 12 mještana Trpinje pod sumnjom da su počinili ratni zločin, političke predstavnike Srba iz Istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema primio je ovoga tjedna na inicijativu Zajedničkog vijeća općine predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović. Na sastanku su članovi izaslanstva naglasili kako je apsolutno neprimjereno i nepotrebno sudjelovanje 100-tinjak pripadnika policije tijekom akcije uhićenja u Trpinji, jer svi uhićeni žive i rade u tom mjestu i dostupni su pravosuđu i policiji. Od predsjednika Josipovića zatražili su da javno osudi i zatraži jaču snažnju reakciju državnih vlasti na svaki oblik diskriminacije ili napada zasnovanih na vjerskoj, rasnoj ili nacionalnoj netrpeljivosti. Josipović je odgovorio kako u izvješću koje je primio od ministra unutarnjih poslova Ranka Ostojića i državnog odvjetnika Mladena Bajića stoji da je akcija privođenja Srba u Trpinji opravdana zbog očekivanog određenog vida otpora. Tijekom sastanka zaključeno je da svi počinitelji ratnih zločina moraju odgovarati, a da svim drugima koji su nedužni ili su amnestirani mora biti omogućen miran život. Najnoviji podaci popisa stanovništva otkrili su i neke zanimljivosti, a Državni zavod za statistiku na svojim je stranicama objavio i aplikaciju pomoću koje možete provjeriti koja su najčešća imena i prezimena. Poslovično korišteno prezime Horvat je najčešće u Hrvatskoj, a slijede ga prezimena Kovačević i Babić. Najviše Hrvata nosi ime Ivan, njih 130.828, a drugo najpopularnije muško ime u Hrvatskoj Josipa nosi ga 77.324 Hrvata. Treće mjesto zauzeli su Hrvati po imenu Marko, na četvrtom i petom mjestu su imena Stjepan i Tomislav. Od ženskih imena najviše Hrvatica nosi ime Marija, odnosno njih 126.646, a slijedi ih 81.751 Ana te 49.943 Ivane. U proteklih nekoliko tjedana veliki broj potrošača električne energije iz raznih dijelova Hrvatske prijavio je Hrvatskoj elektroprivredi slučajeve postupanja nepoznatih osoba koje, predstavljajući se kao zaposlenici HEP-a, traže uvid u račune za električnu energiju i stanje brojila te nude potpisivanje ugovora za opskrbu električnom energijom. HEP se svoje kupce električne energije i građane upozorava kako zaposlenici HEP-a, operatora distribucijskog sustava, nisu ovlašteni obilaziti kupce kategorije kućanstava radi ponude novih pojedinačnih ugovora o opskrbi. Vjernici islamske vjeroispovijesti u mjesecu su Ramazana ili posta. To za vjernike znači odricanje u svakom smislu. Post je dug i težak, započinje rano u zoru, a okončava zalaskom sunca. Ustima se ne smije ništa prinositi, pa ni voda. Ovaj mjesec Ramazana traje 30 dana. Kruna mjeseca posta je Bajram, kojega će vjernici islamske vjeroispovijesti slaviti 8. kolovoza. Paljenjem svjetla na minaret u tornju džamije označava se prekid posta. Mjesec Ramazana zapravo je mjesec odricanja u svakom pogledu, ali i mjesec molitve i dobrih djela. Dnevni post od zore do zalaska sunca. To je u ovo vrijeme negdje od 3 sata poslije pola noći pa do pola 9.
na večer se posti. Zabranjeno je i ništa unosu organizam, i vodu, i piće, i cigare, ništa, ama baš ništa. Zabranjeno su i seksualne odnose sa ženama, zabranjeno također u toku posta. Istinskim vjernicima to nije teško, što su nam i potvrdili, bilo da je riječ o onim starijima ili pak mlađim osobama. Sad je Ramazan eto došao u ljeto i naravno nije problem ono, uz jak nijet, volju da se posti i uopće nije teško postiti. I uz sve ostalo što treba se raditi, namaz naravno i to ostalo, nije uopće teško postiti. Onoga tko želi i tko hoće, nije teško. Ja eto postim otkako znam za sebe, dok otac me stalno učio o tome i postim. Mislim da ko odluči da posti, nije teško i Allah lakša onome postaču koji posti. Posebna radost svakog posta je okupljanje obitelji oko stola, ali i prijatelja. Običaj je naime da se poziva na večeru. Kućanice pripreme bogatu trbesu od juhe pa do kolača. Poslije se ide na molitvu u džamiju. Biti praktični vjernik znači pridržavati se svih pravila iz Kurana. Dovoljno se dugo znamo i znamo ko dođe u džamiju radi sebe, radi Boga, radi džamije, ako dođe iz nekakvih razloga, ne znam ja. Zanimljivo je i to da mjesec Ramazana, pa tako i Bajram, kako bi to rekli Bošnjaci, šeta. Tako se ramazanski mjesec zna obilježavati i primjerice u zimske dane. Iz prostog razloga što je hidžretski kalendar, odnosno godina po hidžretskom kalendaru ili lunarnom ili mjesečnom kalendaru, kraća za 10 dana. Tako će vjernici islamske vjeroispovijesti po mjesečevom kalendaru 8. kolovoza proslaviti Bajram. On je kruna posta. Vjernici će se tada u ranim jutarnjim satima okupiti u džamiji na molitvi, nakon koje će se uputiti na mezare grobove najmilijih, zatim u svoje domove kako bi slavili veliki blagdan Bajram. Islam inače poznaje dva Bajrama, Ramazanski i Kurban Bajram. Krajem lipnja ove godine 80 dvočlanih posada na put do Crnoga mora krenulo je iz Njemačke iz grada Ingolstadta. Na putu dugom 2840 km Vukovar će im biti jedna od točaka gdje će pristati i gdje će im se priključiti veslači iz Srbije. Dobrodošlicu u Vukovaru veslačima su poželjeli domaćini, grad Vukovar i turistička zajednica koji su organizatori njihova boravka u gradu heroju. Do cilja grada Sveti Juraj u Rumunjskoj sudionici 58. međunarodne veslačke regate putovat će 2,5 mjeseca, veslajući u prosjeku 43 km dnevno. U najdoljoj regati na svijetu sudjeluju veslači iz Njemačke, Austrije, Slovačke, Mađarske, Rumunjske, Velike Britanije, Švicarske, Italije, Srbije, daleke Australije i Kine te Hrvatske. Ove godine smo za njih organizirali posjet Gradskom muzeju Vukovar, to je dvorcu Elc, da malo vide i kulturne sadržaje Vukovara uz zajedničko druženje i večeru, skromne simbolične poklone, ali turistička zajednica se pobrinula jer to ipak psihološki djeluje da svaki sudionik, a očekujemo ih negdje 150 kod nas, dobije jedno lisitarsko srce sa nazivom grada gdje će boraviti, a na poleđini će pisati naziv njihove regate TID 2013. Dnevnik je gotov. Ostanite uz Vinkovačku televiziju. Hvala za pozornost. Ugodna večer.